Dobro jutro, doduše sad je već 11 sati, dobro dan svima. Pijem kavu, najbolje tržištu, ljepotica. Obilježavamo jedan mali marac. I korak u život i mali naš je cilj i po čemu je ova zapravo suradnja, ja bih rekla, unikatna, je ta da mi ćemo pružiti trenutnim stipendistima i budućim stipendistima radionice. Dakle, naši stručnjaci u ljudskim resursima će ih obučiti na koji način se oni mogu pripremiti za razgovore za posao, za tržište rada i slično. Tako da, evo, mislim da je to onaj jedan korak dalje. Kad napokon svi diplomiramo, mislim da smo svi onako malo preplašeni, ne znamo što dalje, kako dalje. Evo, mi ćemo pružiti tu mogućnost da se ti mladi ljudi mogu što bolje predstaviti, rekla bih, radnom okruženju. Drugo, bila sam sretna, jer zaista nisam ni usno sanjala da mogu biti dio stipendije. Dio ove lijepe priče. Kako si se prijavila, možda da daš savjet onima koji se nalaze u istoj situaciji u kojoj si ti bila prije 3 godine? Ja sam zapravo bila u nekoj, ajmo reći, unikatnoj situaciji, s obzirom da je meni moja socijalna radnica predložila ovu akciju. I onda sam tako se prijavila pomoću svoje obitelji i poslala prijavu. I što bi poručila djeci, odnosno mladima koji se nalaze u sličnoj situaciji kako si ti bila? Da, ako ili čuju za ovu akciju ili znaju za ovu akciju ili bilo kakve slične akcije, da se zaista prijave jer može promijeniti život. To je jedan segment, znači, u društvu koji nije dovoljno, da tako kažem, riješen. Znači, mi nemamo još uvijek u našem sustavu, u društvu, tu problematiku na adekvatan način riješen. I ovo stipendiranje zapravo popunjava jedan prostor. Ja vjerujem da značajno pomaže djeci u tom, vjerojatno, najosjetljivijem periodu života, znači, iskoraku iz neke srednje škole na fakultet, znači, iz segmenta djece u segment odrasli, i to je nešto što mi ovih 15 godina na neki način skupljamo iskustvo i gradimo, da tako kažem, nove relacije. Okay.